Besplatnim mjerenjem nivoa šećera u krvi i krvnog pritiska, podjelom promotivnog materijala i ručno rađenih kozmetičkih preparata, učenici i profesori farmaceutskog smjera Poljoprivredne i medicinske škole danas su na Trgu mladih u Brčkom obilježili Svjetski dan farmaceuta. Cilj ovih aktivnosti bio je skrenuti pažnju društva na značaj farmaceutske profesije i njihovog doprinosa globalnoj zdravstvenoj zaštiti. To je zapravo prilika u svijetu da se obilježi, dakle, širom cijelog svijeta naš doprinos zdravlju i da se istakne potencijal za daljnji napredak u zdravstvenoj zaštiti. Ono što je cilj nas, profesora, dakle, mene i mojih kolegica, jeste da učenicima farmaciju prikažemo kao jednu veoma lijepu, veoma značajnu i prije svega jednu veoma humanu profesiju i da naravno svo ono teoretsko znanje koje im pružamo u što većoj mjeri primijenimo i praktično. Ona je istakla da je farmaceutska profesija važna karika u lancu koji se naziva zdravstveni sistem i bez kojih proces zdravstvene zaštite ne bi bio potpun. Uloga farmaceuta je itekako bitna jer smo mi ta zadnja linija, zapravo mi smo ti koji izdajemo lijek pacijentu i ta smo zadnja linija provjeri. Dakle, ono što je bitno i što se pokušava još unaprijediti je taj odnos između ljekara i farmaceuta, da unaprijedimo taj odnos kako bismo naravno pružili što bolju zdravstvenu zaštitu našim pacijentima. Bila je ovo dobra prilika da učenici izlože ručno rađene preparate za njegu tijela koje su napravili na času praktične nastave. Sav prihod od prodaje ovih proizvoda ide u humanitarne svrhe za liječenje njihove školske kolegice. Imamo razne, na primjer, masti za pete, bademovu noćnu kremu, cinkovu pastu, kreme za ruke, razne rastvore kao što su etanol, hidrogen peroksid, borna kiselina. Svi ti preparati služe za njegu hidrataciju kože i kose ili za dezinfekciju raznih predmeta, na primjer usne šupljine ili možemo koristiti rastvor borne kiseline za ispiranje očiju, međutim mora biti sterilan. Također, kada uzimamo te preparate, pozvala bih opet, kao što je moja profesorica već naglasila, da se učestvuje u humanitarnoj akciji farmaceuta farmaceuta. Osim preparata koji su sami napravili, učenici su vršili mjerenje nivoa glukoze u krvi i krvnog pritiska kako bi provjerili opšte zdravlje sugrađana. Da pomognemo nekome ako već ima neki problem, da ga uputimo koju terapiju treba da uzima, to jest da posjeti liječnika koji će mu pomoći što se tiče toga. Također, navela bih što se tiče Svjetskog dana farmaceuta, to je da je to stvarno bitno za svakog farmaceuta na svijetu, zato što mi tako pokazujemo svijetu da smo bitni, da zapravo medicina ne može bez farmacije, zato što jednostavno komplementarne su nauke. Svjetski dan farmaceuta proglasila je Međunarodna farmaceutska federacija na Svjetskom kongresu farmaceutskih nauka 2009. godine s ciljem promovisanja svoje uloge u kontinuiranom poboljšanju opšteg zdravlja u cijelom svijetu.